Splitski gradski vijećnici jučer su zaista zaslužili svoju naknadu. U još jednoj maratonskoj sjednici koja je potrajala gotovo do 21 sata, izglasan je proračun za 2014. Očekivano, proračun nisu podržali koalicija Hrvatskog zajedništva, zatim Marijana Puljak, ali niti Igor Boraska, koji je glasovao suprotno od nositeljice svoje liste Anđelke Visković. Ipak, gradska vlast dobila i više nego potrebnih 20 ruku. Tek u kasno poslijepodne vijećnici Splitskog gradskog vijeća stigli su do najzanimljivije točke posljednje ovogodišnje sjednice. Nakon duge i iscrpne rasprave o programima za izvršavanje proračuna, uslijedila je rasprava o samom proračunu, koji je gradska uprava procijenila na nešto više od 840 milijuna kuna. Proračun je predstavila pročelnica Odjela za financije Ljiljana Vučetić. Kad smo radili proračun, radili smo ga na način da smo se ponašali kao da imamo vagu. Na lijevu stranu smo stavljali prihode koje smo realno procjenjivali, uvažavajući upute, ali i specifičnosti grada Splita. Tek kad smo utvrdili prihode, krenuli smo u utvrđivanje rashoda i to na način da smo morali poštivati zakone koji su nas obvezivali na određene rashode da bi smo uključili u standardima koji su tim zakonima propisani. Na proračun su prigovore imali predstavnici oporbe koji su ga okarakterizirali kao neambiciozan i neperspektivan. Da smo zadovoljni sa ovim proračunom, vjerojatno bi sjednica odavno završila i ne bi toliko dugo raspravljali. Proračun u 2014. može se definirati kao održavanje postojećeg stanja i napravljen je na način da se tekući rashodi izbalansiraju u okvirima prihoda i proračun je definitivno nerazvojan. Dakle, nema kapitalnih projekata u infrastrukturi, nema ih ni u kulturi, nema ih ni u razvojnim projektima u turizmu. Ciljevi su ovog proračuna povećanje porezne i druge presije. Marijana Puljak istaknula kako je Split pri dnu gradova s najbolje napravljenim proračunom, a kako ni ovaj nije napredak. Znamo da je prije par godina je izrada proračuna ocjenjivana u cijeloj Hrvatskoj i grad Split je bio negdje pri dnu u tim ocjenama. Čini nam se nekako da se nije puno napredovalo ni s ovim proračunom. Komentirali smo socijalu, vidjeli smo smanjena je, ok, kažete nisu davanja smanjena, međutim problem koji vidimo je ovdje povećana izdavanja za takozvanu reprezentaciju, 1,1 milijun kuna plus 290 tisuća namijenjenih za poboljšanje komunikacije s građanima. Tomislav Gojo je kazao kako se proračun kosi s onim što je Baldasar najavljivao pred izbore. Iz predizbornog programa, gdje je dakle jedna od prvih gradonačelnikovih rečenica bila da Split treba gradonačelnika sa vizijom budućnosti i sa dozom hrabrosti. I onda dođe prvi dakle proračun u kojem sam gradonačelnik dakle prizna da proračun nije maštovit, da samim tim nije niti razvojan i da se njime praktički dakle krpaju naslijeđene rupe. Ono što mene više dakle zapravo brine od samog proračuna za iduću godinu, to su projekcije za iduće dvije godine gdje su planirana dakle minimalna povećanja proračuna. Proračun je i prije glasanja podržao Ivan Grubišić, koji je prema svom običaju sjednicu napustio nakon pauze za ručak. No za razliku od dosadašnjih situacija u kojima je kvorum padao zbog njegovog odsustva, vratio se na vrijeme. Ja bih volio, a što se mene osobno tiče, ako ne uspije ostati do kraja, da se računa da podržavamo ovaj proračun ne radi perspektive i razvojnosti koju je govorio gospodin Škorić, ali vam dajemo bonus ovima koji su sastavili ovaj proračun. Prvu godinu dajemo bonus, a dogodine ćemo vidjeti što se ostvaruje, onda ćemo glasati po tome što se od ovoga što je obećano ostvarilo. Grubišićeva retorika izazvala je reakciju oporbenjaka. Ja sam nekako stekao dojam da ste vi došli ovdje ne glasati za proračun, nego jednostavno sve nas blagosloviti, nas vijećnike i ovaj proračun, je li tako? Poštovani kolega Grubišić, u duhu ekumenizma koji vi propovijedate i ja vama dajem bonus za ovu godinu, za ovu priču, do godine ovu priču ne želim slušati i neću je sad uopće komentirati. Nakon žustre rasprave prišlo se podizanju ruku. Stavljam na glasovanje. Tko je za prijedlog proračuna grada Splita za 2014. godinu sa projekcijama za 2015. i 2016. godinu sa amandmanima?
Protiv proračuna su se izjasnili koalicija Hrvatskog zajedništva, lista Marijane Puljak te Igor Boraska s liste Anđelke Visković. Željko Kerum, koji se sjednici pridružio neposredno prije rasprave o proračunu u kojoj nije sudjelovao, sa svojim vijećnicima je podržao vladajuću koaliciju koja je s listom Ivana Grubišića i Anđelkom Visković dobila 20 glasova. Nakon što je proračun usvojen, gradonačelnik Baldasar je zahvalio svim vijećnicima, a posebno konstruktivnoj oporbi. Kritizirao je vijećnike Marijane Puljak za koje je rekao kako se ponašaju kao da ne pričaju istim jezikom i ne žive u istom gradu. Ovim je gradska vlast predvođena Ivom Baldasarom dobila mir za idućih godinu dana.